Na odboru za nacionalnu sigurnost zastupnicu iz Bundestaga Martine Renner, koja želi razgovarati o migracijama, ilegalnim migracijama. Upravo je Njemačka odgovorna za situaciju koju sada imamo u Europi. Dakle, zbog želje za jeftinom radnom snagom dobili su to da su im došli ljudi od kojih jedan dobar dio ne želi raditi, nego želi živjeti na socijalnoj pomoći, ne želi se integrirati u društvo i sad su shvatili da ta politika ne funkcionira, barem neki, ja se nadam, ovi koji su danas došli tu, predstavnici ljevice, i dalje to nisu shvatili. Imamo i u hrvatskoj politici one koji zagovaraju otvorene granice, ne samo da zagovaraju otvorene granice prema, dakle, onima koji žele doći u Hrvatsku, nego bismo valjda trebali otvoriti granice i za one koji su bez dokumenata i koji ilegalno žele prijeći državnu granicu. S druge strane, Plenkovićeva vlada zagovara također jedan meki pristup, a MOST je tu dosljedan i čvrst od početka. Državnu granicu treba štititi, na državnu granicu, na one kritične točke, treba poslati vojsku. Nitko ne može bez dokumenata prelaziti državnu granicu tamo gdje se ona ne prelazi, a to su granični prijelazi. Nitko ne može u Hrvatsku ulaziti kroz prozor. Sutra je tematska sjednica Odbora za nacionalnu sigurnost, koju su inicirali na prijedlog zastupnika Sačića, oporbeni zastupnici, prikupili smo potpise i ta tematska sjednica će se na temu ilegalnih migracija održati sutra. I ja sam se čuo s generalom Sačićem, bit će prijedlog naš da zaključak bude takav da se rasprava o ilegalnim migracijama, o krizi u kojoj se trenutačno nalazimo, da se održi na plenarnoj sjednici Hrvatskog sabora, dakle u Hrvatskom saboru, i vidjet ćemo kako će se vladajući HDZ prema tom zaključku postaviti. Dakle, tražimo raspravu o ilegalnim migrantima na plenarnoj sjednici Hrvatskog sabora. Jer to je tema koja će, po mom sudu, ne samo obilježiti ovu parlamentarnu kampanju koja dolazi, nego i godine koje su pred nama. To će biti ključna tema, dakle, odnos prema ilegalnim migracijama, ali općenito migracijska politika za koju mi u MOST-u smatramo da treba biti dobro promišljena, da se trebamo kao država fokusirati prema onima koji će se lakše integrirati u hrvatsko društvo, jer svaka integracija košta, koji će lakše naučiti hrvatski jezik, koji će lakše prihvatiti naš način života, kojeg ne želimo mijenjati i kojeg se ne želimo odreći.